Siguran sam da ti koji gledaš ovaj video nećeš uspjeti kliknuti onaj crveni gumb subscribe na moj kanal sa svojim laktom i lajkovati ovaj video sa svojim laktom. Jeste ljudi, evo nas u novom videu i danas kao što možete vidjeti po naslovu videa kupio sam ukletog cvjećara sa Deep Weba. Ako niste znali priču od ukletog cvjećara, on vam je bio obično dijete kao i svi ostali, ali ljudi su ga ismijavali zbog toga zato što je jeo stalno cvijeće. Znači on bi sjedio na travi i uzme uvijek i ščupa cvijet i stavi ga u usta i pojede. I tako je radio svaki dan. Sve dok je poludio, zašto su ga ljudi previše ismijavali i zezali ga zbog toga. I onda, kada je malo više porastao, odlučio se zaposliti kao cvjećar. I onda, ne biste vjerovali što je radio, kada je dolazio ljudima pred kuću da im sadi cvijeće, on je njih napadao sa trnjem i sa bodljikavim ružama. I sadio im je biljke mesožderke, da ljude pojedu te biljke mesožderke, ogromne biljke. I ljudi, ja sam ga danas kupio na Deep Webu za $300. Znate vi koliko je to novaca? Tako da, ne znam kad bi trebao doći, pao je mrak, kao što možete vidjeti, pada mrak. Iskreno, ne znam kad bi taj ukleti cvjećar trebao doći u moju kuću, zašto se već smračilo, tako da samo mi preostaje da čekam. Ćao! What the fuck? Ćao! Ko da je znao? Kako? Ko da je znao da, možda me prisluškivo? Okej. What, moram se sad glumit normalan. Samo malo, evo, sačekajte, strpite se. Fuck, ljudi. Okej, idemo. Wow, okej. Vi ste cvjećar kojeg sam naručio, zar ne? Mhm. Da li ste vi cvjećar? Jeste! Imate neku biljku u ruci i šta je ovo? To vam je za vodu, ili? Okej, slobodno uđite unutra. Ne bojte se, znači, kako se zovete, ali mi možete reći ime ili nešto, ha? Slobodno uđite unutra, ne bojte se, okej. Zatvorite vrata ako vam nije problem. Oh fuck, ljudi. Okej, okay. Oh fuck. Okay. Da li smijem znat vaše ime ako... možete reći ime? Možete, ajde, kako se zovete? Oh, okej. Okay. Oprostite što se ovako derem. Nisam navikao da nepoznati ljudi ovako naglo govore nešto. Deru se na mene, okej. Okay. Slobodno se ugostite, možete ući ovdje. Znači ovako, ja sam vas naručio da mi posadite biljku u vrtu. Ovako, slobodno uđite ovdje u ovu prostoriju, sjednite se, opustite se. Sjednite slobodno, znači ovdje na krevet. Da malo, ako hoćete soka da popijete ili nešto, ili se odmah bacate na posao, ne znam ja kako vi to radite. Ne znam kako vi želite, gospodine, znači... Okej, gdje ćete sa tom biljkom? Ha? Vidim da ste ponijeli neko drvo. Ja sam vas unajmio za cvijeće, ali imate cvijeće, ako možete pokazati, ružu sam htio. Da li imate... Okej! Okay. Imate ružu. Okej, u redu. Ako vam nije problem, da li je to ona bodljikava ruža? Ako si... Je! To je bodljikava ruža. Okej, samo malo voda. Dat ću vam voda ako želite. Ljudi, da li vi vidite ovo? Ovo je ona bodljikava ruža sa kojom on napada ljude. What the fuck, ljudi? Idemo mu nas od vode. Ps. Evo, samo malo, sad će voda. Strpite se. Evo, izvolite. Nadam se da ne smeta ovo tu što ja držim ovo svjetlo u ruci. To je onako čisto što ne vidim u mraku. Evo, izvolite, slobodno, uzmite. Okej, slobodno uzmite to. Ovako, ne bi vas htio žuriti, ali evo, pomalo pada vani mrak, kao što možete vidjeti i vi sami. I volio bih da odmah odradite taj posao, da mi posadite tu biljku koju već imate u ruci. Ako vam nije problem, da li to želite sad odraditi ili ne? Hoćete, okej. Ako vam nije problem, evo. Ako vam nije problem, možete požuriti odmah. Onda idemo, bacite na posao. Ja ću vam pokazati gdje želim da vi, kak se zove, to posadite. Ako vam nije problem, pošto vi jeste cvjećar i ja poštujem vaše zanimanje i sve to. Evo, slobodno me pratite, ja ću vam pokazati gdje da idemo. Idemo isto tamo gdje ste ušli kroz glavni ulaz. Evo, ovdje, pratite me slobodno. Jeste tu, gospodine cvjećaru? O, okej, tu ste, pratite me slobodno. Samo polako. Okej, evo. Pratite me, vani ćete tu posaditi ovu biljku. U redu, slobodno dođite ovdje. Znači, prvo želim od vas, pošto sam vas unajmio želim da mi ovo tu kao stavite vodu na ovo tu da porastu više drveća. Pošto sam čuo da vi dobro to, da brže rastu drva kad vi prospete tu vodu koju sad držite u rukama po biljci. Samo vi prosipajte, okej. Okay. Oh fuck, ljudi! Vidite vi ovo! Okej, okay, svaka čast na vašem poslu. Ja
Idem u kuću, oh fuck, ne, ljudi. Nisam se, ne znam gdje je ključ, okej, okay. Nisam još se stigu zaključat, neću se još ključat. Baš me zanima, će poludit, a ga sad ne budem platio, ali nešto. Još uvijek mi nije napao, što je čudno. Otišao je, ček da ga probamo snimit, da vidimo da li još uvijek. Okej, okay, fuck, da, eno ga ljudi, ga vidite, fuck, mrak je, ga vidite tamo. Oh fuck, eno ga tamo, oh ne, sad me sigurno čuo ljudi. Ja idem postaviti odmah ovdje kameru. Ovdje ću staviti kameru da sve uspijem snimit, pošto vidjeli ste, znači, krenuo je podrivat drvo da raste. Pitam se, će narast drvo, pošto vidio sam na Deep Webu kad prospe sa tom nekom magičnom vodom da krene rast drvo, razumijete me. Idemo ljudi ovdje odmah postaviti kameru, nekako samo malo da stavim ovdje. Evo ljudi, postio sam kameru, sad je samo pitanje vremena kad će on isproljevat onu vodu na... What? Što? Pali si, gasi svjetlo ljudi! Kako je moguće, da li je paranormalna aktivnost? Niko ništa nije dirao svjetla ljudi! Šta se dešava? Kako je moguće da se pali i gasi svjetlo? Nisam prizivao nekog demona ili duha! Ne znam ništa se dešava! Evo me ljudi, javljam se nekom vremena, imam, ne znam da mi je crveno ovdje izgleda, da nije, dobro je. Znači, samo mi je stavio ružu, šta je ono već bilo, definitivno je bila ruža, mislim na kameri, ne znam jel se vidlo. Sad se vi pitate šta se desilo, kamera se isključila, kamera nije više snimala, pao sam na pod, stavio mi je ko vrata, ono, iza leđa mi je došao, znači, krenuli se paliti gas svjetla u sobi, vidjeli ste svi. Nisam očekivao da će se to desit, mislio sam da još uvijek zaljeva, ono, previše sam se fokusirao na ona svjetla koja se pale i gase u mojoj prostoriji. I definitivno nije mi svejedno bilo, ali on me pustio, ne znam zašto, znači stavio mi je toliko vrata, vjerovatno nije htio da me ubije, on nije surov kao ostale zle sile, kao Ukleti smećar, Cartoon Cat na primjer, iako smo sad prijatelji sa Cartoon Catom i to, tako da to mi je dosta čudno, pustio me i pobjegao, samo nema ga više, pobjegao je i sad se još više smračilo, kao što možete vidjeti, prošlo je ne znam ja koliko, trebao sam napuniti svoju kameru. Micko, gdje si ti? Tu si. Šta ima, jesi ti bojiš? Ne bojiš se, a? Ne bojiš se, Ukletog cvjećara. Ljudi, moram ovdje završiti video, pošto ne znam, ja mi crveno na vratu. Mislio sam da sam gotov, da sam toliko snagu nisam osjetio dugo, razumijete me. Micko, gdje si? Znači, ja mislim da, dobro da Micka nije napao te Ukleti cvjećar, da ga nije zabao trnje u njegovo tijelo, onda bi ga trebali voditi veterinaru, tako da. Nadam se da se svidio ovaj video, ako je, palite like, subscribeujte se na moj kanal i to je to. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!